Autorski tim pripremio je suvremeni udžbenik izniman na svakoj razini. Od metodičke i stručno-praktične utemeljenosti do prekrasnih ilustracija koje su vješto utkane u zadatke. Ovi matematički udžbenici slijede suvremene trendove iz područja metodike matematike, uvažavajući dob učenika i stvarajući kreativan nastavni proces kroz planirane ishode. Takav udžbenik posjeduje jasnu strukturu kako bi se učenik lako snalazio pri uporabi. Točne matematičke tvrdnje, pravila i definicije. Poticanje matematičkog govora. Motivacijske probleme koji potiču učenje otkrivanjem. Široku lepezu tipova zadataka koji su prilagođeni različitim tipovima učenika. Poticanje rada s konkretnim materijalom. Poticanje rada u paru te skupinskog rada. Potporu u digitalnoj inačici u kojoj dinamika dolazi u prvi plan. Na kraju svake cjeline nalazi se tablica za samoprocjenu kao dio formativnog vrednovanja učenika. Učenik sam vrednuje svoju usvojenost matematičkih sadržaja iz pojedine cjeline. Za one koji žele znati više, udžbenik nudi mnoštvo zanimljivih zadataka. Pripremanje nastave kontinuiran je i složen proces. Zato smo izradili najbolje oblike metodičke podrške za sve alfa učitelje. Za svakog smo učitelja pripremili metodičke priručnike koji sadrže godišnji izvedbeni kurikulum prema školskom kalendaru razrađenom po mjesecima. U sklopu mjesečnih planiranja nalaze se i prijedlozi svih priprema. Svi oblici planiranja i pripremanja u priručniku potkrijepljeni su istaknutim i razrađenim odgojno-obrazovnim ishodima te međupredmetnim očekivanjima. Uz to smo za vas pripremili i tematske planove, kao i pomoć u pripremi kriterija vrednovanja. Sve što nastavu može pospješiti i kreativno obogatiti, pronađite u našim dodatnim materijalima. Zadaci u zbirci zadataka integriraju nastavne sadržaje po cjelinama, omogućavajući unutarpredmetno i međupredmetno povezivanje. Svaki zadatak ima jasnu uputu, te se temelji na prethodno usvojenom znanju. Uvažena je i raznolikost u izboru tipova zadataka. Ispiti znanja podijeljeni su u 8 cjelina. U svakom ispitu provjeravaju se jasno definirani obrazovni ishodi. Ispitni zadaci omogućavaju kvalitetno vrednovanje te su pokazatelj napredovanja svakoga učenika. Učiteljima su jasno istaknute kognitivne razine zahtjeva za svaki zadatak. Udžbenički komplet sadrži i udžbenik namijenjen učenicima kojima je određen primjereni program osnovnog odgoja i obrazovanja. Udžbenik pruža učenicima s teškoćama osjećaj jednakosti, a učiteljima omogućava jednostavnije i lakše davanje uputa i rada na satu.